Što se tiče nekakve provjerene, utemeljene informacije, ja i dalje smatram da je novinarstvo, medijski prostor je nešto drugo, ali novinarstvo kao jedan profesija koja verificira informaciju iznimno bitna i pruža taj nekakav kontekst. Informacija vam je, ako je prava i brza, ona vam je najveće bogatstvo. Ona je toliko bitna da se ne možete predočiti, jer vi možete kasniti. 1 sat je već kašnjenje. Dobrodošli u specijalno izdanje podcasta Špica s Macanom. Ovaj put radimo izdanje koje je u suradnji sa Determom. Njihova perspektiva je istovremeno prvo snimanje Špice pred živom publikom i kako Determ prati što se događa u svijetu u realnom vremenu, ja mislim da je prava tema, jedina tema koju treba razgovarati, znači kako funkcioniramo u ovim trenucima kad se odluke moraju donositi, ajmo reći, svaki tren. Kad, ne znam, iranski ovi memovi zezaju cijeli svijet, pa onda moraš odgovarati na neki Lego mem. Mislim da to do sad nismo imali, da moraš na takve stvari odgovarati. I kad se odluke donose u svakom trenutku i moraš i ne samo donijeti, nego i provesti. Znači, i biti dobro informiran. Determ je taj koji prikuplja te informacije, a tu su nam gosti koji su pratili kako se s jedne strane odvija, a neki su i odlučivali. Znači, ministar vanjskih i europskih poslova Republike Hrvatske Gordan Grlić Radman i naša kolegica, draga geopolitička analitičarka, te najnagrađivanija vanjsko-političarka novinarka u Hrvatskoj, Ivana Dragičević. Ministre, je li suverena diplomacija postala neki sustav kriznog informiranja? Dakle, ova vlada je prošla kroz puno tih kriza, ali smo došli sad u ovom trenutku s ovom situacijom oko Hormuza i ratom u Iranu, došli smo de facto da svaki sat se može nešto dogoditi. Znam, kad smo dogovarali ovaj termin, bilo je rečeno, gledajte, mi možemo dogovoriti termin, ali nikad ne znaš hoćemo li morat otkazati. U pravu ste, prije svega dobar večer svima ovdje. Kriznih situacija je uvijek bilo, ali ovu krizu najviše osjećamo ekonomski, osjećamo sigurnosno. Ako zanemarimo Domovinski rat i borbu za slobodu, neovisnost, naravno, ali sada ovo je situacija koja traži brze odluke, ali brze odluke morate ih usklađivati, ne možete ih donijeti samo tako, morate vidjeti s partnerima, sa saveznicima. Hrvatska je drugačije sada nego što je bila prije 35 godina. I drugo je bilo geopolitička situacija je drugačija bila. U to vrijeme raspad bipolarnog sustava značio i zapravo kraj jednoga poretka koji je bio bipolaran i kada smo zapravo svi na neki način očekivali jedan uređeniji, uljuđeniji svijet i gdje će zapravo zajedničke norme koje su počivale ipak na međunarodnom pravu prisiliti i one koji pribjegavaju sili, koji će ispriječiti zapravo u tome, a sada vidimo da je došlo do jednog dubokog, sada vi radite o tome i magisterije, doktorate, jednog dubokog transformacijskog zapravo te promjene međunarodnog poretka, međunarodnog sustava, svjetskog sustava koji je ipak temeljen na međunarodnom pravu. I sada imate i fragmentaciju moći, imate i pojavu multipolarnosti, sada vidimo da postoje i druge države, postoje akteri u svijetu koji su bitni, koji su važni. I sad u ovoj situaciji svatko neki način promatra ponašanje drugoga. Naravno da je bliskoistočna kriza, a prije svega i agresija na Ukrajinu, ruska agresija na Ukrajinu, koje doista mi se nismo nadali da će jedna suverena zemlja, koja je pri tome i članica Vijeća sigurnosti, da će napasti drugu zemlju, članicu međunarodne zajednice, suverenu, neovisnu, jer i Povelja Ujedinjenih naroda zabranjuje rat. Zabranjuje rat. Ali vi vidite zapravo kako u tim situacijama se izbjegava riječ rat onih koji vrše agresiju. Tu imate i semantičke manipulacije terminima, je li to intervencija s razlogom, bez razloga i tako dalje. To je i bliskoistočna kriza koju osjećamo svi. Dakle, osjećamo
Ovu situaciju u Ukrajini, ali još više osjećamo naravno i bliskoičnu krizu s obzirom na Hormuški tjesnac, kako ste rekli. Prije svega to je strateška točka gdje negdje se trgovina naftom je gotovo to je petina gospodarstva trgovine u svijetu. Ali nije samo nafta, umjetna gnojiva, čuda. Sve živo prolazi. Heli. Sve što prolazi i kada uzmete, dakle, u 21. stoljeću, a zapravo je slobodna plovidba opće dobro čovječanstva, jer u vrijeme ratova najsigurniji put je bio more, bili su oceane i tako. Znači ovdje osjećamo negativne implikacije, reperkusije na gospodarstvo, energetsku sigurnost i onda vam je to kao domino efekt. Onda to osjećate zapravo na svakom segmentu, aspektu života, ugrožava socijalnu koheziju, opskrbene lance i naravno i smo izloženi inflatornim pritiscima. Tako da ovo je postao zapravo globalni problem, a nije samo naravno... Da, ali ne igramo više po pravilima. Dakle, prije ste imali nekakve pravila, neko odlučivo, imali smo neko vijeće sigurnosti pa smo se tamo tukli. Ovdje može odluka biti ovako, onako, neko priopćenje iz ureda američkog predsjednika i stvari se mijenjaju. Ili kažem nekakav video koji ga naljuti pa on reagira. Dakle, Ivana, koliko se promijenila kako ti osjećaš vanjsku politiku danas, recimo samo par godina unazad? Je li to ogromna promjena? Ako govorimo o ovom što je ministar rekao, dobu geopolitike i ogromnih tektonskih geopolitičkih previranja u kojima se zaista ruši pravni poredak koji je stvaran nakon Drugog svjetskog rata, koji ima jednu, da tako kažem, prvu krizu raspadom Sovjetskog saveza, padom Berlinskog zida, Domovinskim ratom, ratovima ostalim na području bivše Jugoslavije. Onda smo imali početak 21. stoljeća sa ovim napadima na blizance i to, ajmo reći, doba terorizma. Pa prvu ekonomsku financijsku krizu, 8., 9., 10. posljedice koje su vodile onda do 2015. izbjegličke krize, a kontekstualizira malo, ja? Onda si imao 16. veliku prvu političku poruku da se vrijeme promijenilo, i to je bio prvi Trumpov izbor i referendum Brexit. I onda sve ovo što je slijedilo do 2026. Dakle, informacijsko je postalo geopolitičko. Dakle, spomenuo si Trumpa i taj način komunikacije. Mi danas u svijetu u kojem je Big Tech najveća ekonomska sila koncentrirana s jedne strane u Americi, dakle u rukama nekoliko tehnoloških kompanija, i s druge strane u Kini koji je autoritarni sustav, ako gledamo u komunikacijskom polju, od društvenih mreža i svega što su napravile, ja? Bez obzira na to što se razotkrilo još 2016. s Cambridge Analyticom do danas, taj informacijski prostor geopolitike se toliko zgusnuo i toliko radikalizirao da ako pitaš što znači donošenje odluka je ono ko bacanje vodenih balona kad djeca na igralištu, na kraju školske godine se gađaju u glavu pa skoro da se onesvijesti. Čemu danas svjedočimo od strane Trumpa. Nažalost, strateški je, mislim, više od 2 desetljeća ono što su Rusi sofisticirano radili u europskom informacijskom području, čega mi nismo bili svjesni. Do Ukrajine. Da, mislim do Ukrajine, ali spomenuli smo sada 2022. i ovu veliku otvorenu rusku agresiju, ali nemojmo zaboraviti 2008. Gruzija, Južna Osetija, Abhazija. Dakle, tada su Rusi već intervenirali u međunarodni poredak. 2014. 2015. Nakon onog nogometnog prvenstva koji su zajedno domaćini bili Poljaci, Ukrajinci. Ja se nikad neću zaboraviti novi aerodrom koji je u Donjecku bio, ona staklena zgrada. To je bila prva stvar koja se nakon Majdana i dakle nakon prvih napada na Donbas i na Luhansk, u stvari se simbolički si komunikaciju prekinuo i zato i do ovog rata ona željeznička stanica u Kramatorsku bila jedina komunikacijska linija Kijeva i veze sa istočnim dijelom Ukrajine. Dakle, ja ne znam uopće kako bi ga nazvala, akumulirani ideološki naboj koji ima Big Tech i kojim on mijenja realitet globalne politike je nešto na što je Europa zakasnila djelovati. Mi regulatorno
radimo, odradili smo. Ja mislim da je to najveća bitka koju sad Trump želi voditi s Europom. Dakle, upravo oko DSA, AI Acta, GDPR-a, ne zaboravimo, o tom ćemo pričati jer je neurotehnologija i ta, da tako kažem, manipulacija kognitivnih kod ljudi u demokracijama je zaista nešto što ti teško komuniciraš u svakodnevnom životu. Vi ste tu komunikatori, PR-ovci. Ali to zahtijeva potpunu obrazovnu, da tako kažem, reformu i promjenu cijelih naših društava i sustava i to je zaista iznimno kompleksno i ako govorimo o nekakvom dobu nesigurnosti o kojoj sam ja pisala u svojoj knjizi drugoj, ti danas moraš sigurnost promatrati kao ono whole society approach. Ti nemaš više jedne trake. Dakle, sve se mora gledati, pogotovo u europskim društvima, iznimno vezano i povezano. To je teško zbog toga što je Europa ovako kakva jest, na bazi Lisabonskog sporazuma, Europa država suverenih nacija još uvijek, nije geopolitički akter takve snage moći kakav može biti Amerika ili kakav može biti Kina danas. I tu je naša neka još uvijek onako klizna pozicija u ovom dobu ovako velike jake sile. Da, ali ministre imamo, znači htjeli smo, imamo taj globalno, smo sad vidjeli sliku, nije dobra, ali u toj situaciji mi moramo, i svejedno i ko mala Hrvatska dođemo u situaciju da moramo reagirati, štiti svoje građane i imali ste sad super ovu operaciju da ste izvukli Hrvati među prvima iz zaljeva, ali niste imali puno, de facto, kako je išao uopće taj tijek informacija? Znači ljude zanima, sigurno niste imali neko upozorenje ili nešto da ste se mogli pripremiti, no ste morali reagirati u tom trenutku. Je, samo bi dopunio ako nije problem. Slobodno, Ivana jako dobro dala ove aspekte kronološki, ali recimo ono što smo zaboravili, da je erozija međunarodnog sustava, još se sjećam, počela 2003. godine. Sjetite se da je Bush tada donio nacionalnu doktrinu gdje je zapravo promovirao ili legitimirao preemptive war. Znači, rat iz predostrožnosti. I tada napad na Irak, ja se sjećam svih tih naslova i osuda i tako dalje. Nestalo je multilateralizma, sve je to sada, postoji unilateralno djelovanje i tako dalje. I onda dolazi i donosi, i tada Evropska unija donosi strategiju budućnosti Europe, svoju sigurnosnu strategiju. Znači, mi sad zaboravljamo to što je bilo prije 23 godine, znači to je bio jedan taj uvod, ali sve ove zapravo prijetnje koje nemaju klasičnu narav, nego su hibridne prijetnje, terorizam, znači 2001. godina, oslanamo u sjećanju, ali ovo djelovanje, kako se diplomacija tu sad snalazi? Naravno, sve ovo što smo mi zapravo stvorili u zadnjih 35 godina se obično uzima kao da je to business as usual. Dakle, iako to nije. Ali pitanje djelovanja diplomacije do trenutka kada se propitkuje kakva je situacija sa hrvatskim građanima. Znači, ako idemo 28. veljače kada se dogodio taj napad i šta onda zapravo pojedina zemlja radi u tom trenutku. Znači, mi kao odgovorna zemlja, članica NATO-a, članica Europske unije, znači, dakle, imamo određenu odgovornost. I ja sam, to je bila subota, sjećam se, sad ste me podsjetili, pa mi se rađa ta jedna moja aktivnost. Ja sam nazvao 10 baš ministara vanjskih poslova zemalja tih regija. Koliko je to uobičajeno da se zovu ministri izravno bez nekog protokola? Pa obično se to usuglašava, daje se vremenski slot, onda se svi postrojimo, radi se zapisnik, bilješka i tako dalje, ali ovdje je, mislim, ta narav, karakter tih događanja, gdje smo bili svjedoci razaranja, gdje su se zapravo mijenjale slike iz minute u minutu, zahtijevala je brzinu reakcije. Ja sam morao dobiti informaciju s lica mjesta šta se radi, ne znam, u Kataru, kakva je situacija u Ujedinjenim Arapskim Emirati, Saudijska Arabija, Oman, Bahrein, Kuvajt. Ti 6 zaljevskih zemalja su bile važne u tom trenutku, ali sam nazvao isto tako i zemlje u regiji, Egipat, Jordan, pa čak i Tunis i Izrael. Dakle, ti 10 zemalja sam kontaktirao njihove ministre vanjskih poslova jer sam imao njihove brojeve. Dakle, nisam ja sad čekao
veleposlanik da pronađe i tako dalje, nego sam htio dobiti informaciju kako bih, jer informacija vam je, ako je prava i brza, ona vam je najveće bogatstvo. Ona je toliko bitna da se ne možete predočiti, jer vi možete kasniti. 1 sat je već kašnjenje. A ja sam navikao iz iskustva što znači kasniti. Znači, morate biti uvijek na vrijeme ili čak prije vremena. Jer to je bitno. Kako biste mogli onda ući u neku novu fazu? Druga je faza bila moji veleposlanici, odnosno generalni konzuli. I treća faza je bila što ćemo kakvo je stanje hrvatskih državljana. I tada je uslijedila zapravo ta situacija gdje smo na vladi, gdje je premijer blagoslovio da idemo naravno u evakuaciju, odnosno repatrijaciju hrvatskih državljana. Mi smo predočili plan djelovanja, operativno djelovanje, i mi smo krenuli sa evakuacijom na ciljane, znači, destinacije. Bio je to Dubaj, bio je to kasnije i Rijad, bili su još neki drugi gradovi, neka druga mjesta gdje smo isto tako usmjeravali kroz naše partnere, saveznike. I Hrvatska je bila inače prva zemlja članica Europske unije kojoj je dopušteno slijetanje zrakoplovom u Dubaj. Znači, mi smo reagirali organizirano, promptno, znači na vrijeme, i mi smo reagirali, znači, s rezultatima. Konačna bilanca je bila 870 hrvatskih državljana plus 101 strani državljani iz 30 zemalja. To je izuzetno bila važna akcija. 5-6 letova, koliko letova? To je bilo 2 Croatia Airlines i 2 bilo je od Emirata. Okay. Dubai Fly, mislim da je Dubai Fly. Okay, Fly Dubai. Njihovi, tako da, Fly Dubai, tako da smo to uspjeli vrlo kratkom roku riješiti. Znači, od 5. do 8. ožujka. Da, i to ste dobro iskomunicirali. Kad smo radili pripremu, onda smo imali taj detalj da su u stvari susjedi su se hvalili da su oni evakuirali prve građane, oni su jednostavno iskoristili neki komercijalni let pa pokupili neke svoje, ali nisu radili baš pravu evakaciju kao mi. Znači, nekad ispada da je bitnije pohvaliti se da si nešto napravio nego što se napravi. Ali dobro, mislim, moramo, znači, to se pojavilo u javnom prostoru i takve situacije, odnosno dezinformacije, ili zapravo neko fabriciranje, dakle, upravljanje krivim informacijama, ali koje su bile plasirane. I htjelo se zapravo možda drugu zemlju dovesti u jedan nezavidni položaj. Ali mi smo svojim djelovanjem zapravo bilo kakvu takvu akciju zapravo povrgli konkretnim djelovanjem. Mi smo čak uspjeli i državljane tih zemalja koji su se pohvalili tim letovima, uspjeli smo zapravo našim djelovanjem demantirati zapravo bilo kakvu njihovu akciju glede nekakvih njihovih pokušaja da se napravi taj neka evakuacija ili repatriacija. I mi smo dobivali kasnije, onda imate neki koji se jave, pa dobro, što je repatriacija, pa što je evakuacija, jer je repatriacija zapravo nije ono što je bilo nakon Drugog svjetskog rata, ona sad podrazumijeva povratak u modernom smislu domovine. Evakuacija, gdje je evakuacija, znači organizirano plansko premještanje državljana iz križnih žarišta u sigurno. Dakle, nama je bilo važno ovdje Hrvate koji su bili i druge državljane koji su htjeli, kojima smo mi omogućili. Mi smo tu stvarno bili uključivi, apsolutno. Tko god je zatražio pomoć, mi smo najprije naravno su bili hrvatski državljani, imali prioritet, ali kasnije sve ostali. I mi smo jako ponosni na tu akciju, jer ja sam odmah, čim smo mi dobili placet vlade, dakle odluku vlade da se krene, ja sam formirao krizni stožer, koji inače još uvijek funkcionira, ali više je koji prati situaciju politički, dakle gdje mi dobivamo informacije na terenu, tako da imamo jednu skupinu, umreženi smo tako da svatko dobiva informaciju koju treba. To je bitno, znači mi smo čak planirali više zrakoplova, ali 2 Croatia Airlines i 3 Fly Dubai. Ali imamo nekako, moje iskustvo govori, znači princip je utvrditi što se dogodilo, to ste utvrdili dosta brzo i onda ste djelovali, preuzeli ste inicijativu i krenuli ste i u konačnici među prvima evakuirali naše građane. Kako su tvoja iskustva, Ivana, s ovakvim situacijama? Bila si puno na terenu. U kom smislu? Jesi bila u nekoj takvoj situaciji da te trebalo izvlačiti ili da si... Nije, srećom nije, ali je, ja mislim,
ako me pitaš kako je danas djelovati uopće na terenu diplomatski u današnje doba, ja mislim da je također puno teže jer mogu usporediti recimo s novinarstvom. Moj dragi kolega slovenski novinar Boštjan Videmšek naziva ta ratna područja uvijek frontama čovječanstva, prvim crtama čovječanstva i čovječnosti. I mi upravo zbog ovakvog informacijskog okruženja danas imamo ratove gdje ja ne bi grešila dušu, obzirom da godinu dana više već nisam u medijima, ali ne znam ima li ikog od hrvatskih novinara danas na terenu. I gdje? U zaljevu, no. Da, bilo gdje, kažem. Čak, mislim, nema nekoga ni konstantno u Ukrajini. Ja se sjećam lani, preklani, recimo sam se srela u Grčkoj na jednom samitu sa Fredom Pleitgenom sa CNN-a koji je prvi novinar koji je ušao u Iran i on mi je u čudu pričao kako CNN nije imao 3 mjeseca uopće nijednog reportera u Ukrajini, jer su u to doba kad je bila Gaza sve povukli u Izrael. I što se tiče nekakve provjerene, utemeljene informacije, ja i dalje smatram da je novinarstvo, medijski prostor je nešto drugo, ali novinarstvo kao jedan profesija koja verificira informaciju iznimno bitna i pruža taj nekakav kontekst. Jer ako razmišljamo o ovom kaotičnom prostoru, digitalnom, koji dolazi, spomenuo si na početku iranski Lego atak i mimse i to da oni u stvari pobjeđuju hearts and minds svijeta na Trumpovom teritoriju, što je onako meni bilo nevjerojatno za analizu. Dakle, oni zaista su sve uzeli, dakle, njihovu metodologiju i vraćaju mu je u lice i on postaje sve nervozniji. Da, mi pričamo o Lego memes, mislim, zamislio ćemo... To nisu čak ni memes, to su ozbiljno producirani AI filmovi sa... ozbiljno promišljenim porukama. Ko da Eminem pjeva, jel? Ali, kažem, pitanje rada u okolnostima ne samo na terenu. Sada je teren postao digitalni prostor. Dakle, ti svakog dana ratuješ. I ako uspoređujemo, ovo je jedna situacija koja se dogodila s obzirom na konkretan događaj, na početak rata Irana, Amerike i Izraela, ali je pitanje kako mi, recimo, kao mala zemlja možemo konkurirati u slučaju da se jednog dana takva vrsta informacijskog rata na taj način prelije, a to je vrlo izgledna mogućnost. I ja mislim da ako pričamo o novom licu krizne komunikacije, kako si ovo nazvao, i država, i akteri u komunikacijskom prostoru, i mediji, i novinari, i svi oni koje vežu ipak nekakvi zakonodavni okvir, dakle ne divljina interneta i algoritam koji polarizirajuće vrte stvari, nego svi, ajmo nazvati, dionici tog komunikacijskog prostora, moraju to imati na pameti i moraju razumijevati što ja i dalje zovem AI revolucija, jer mi možemo pričati o digitalnom dobu koje sa AI-em završava i počinje AI revolucija, da ljudi zaista iskonski ne razumiju što mi možemo očekivati, jer su fronte danas naši mozgovi. Dakle, ne mora front u kojem ljudi konkretno ginu, na svim ratištima svijeta, ali naši mozgovi su svaki dan izloženi nekom vrstom. Svaki dan izloženi i mi imamo krizu, ajmo tako reći, žrtve među demokratskim građanstvom. Koje bira, koje izlaze na izbore, koje razumijeva stvarnost. Dobro, ali vidjeli smo sad ovaj zadnji slučaj Mađarske i intervenciju u Rumunjskoj, ipak nekako izgleda da Europa i svijet počinje shvaćati te hibridne ratove i počinje ratova s njima i počinje se na njih odgovarati. Znači, ali, nekakva ruska operacija... Jer smo došli do, vidiš kakav je ekstrem bio, spomenuo zadnji slučaj Trump i Papa. Dakle, mi smo došli do takve vrste ekstrema gdje su njima popucale sve kočnice, jer ja ne mogu razumijevati ono što Trump radi na način da on namjerno do te mjere radikalizira stvari, jer kao što si rekao, vraćamo se još gore, vraćamo se jednakom mjerom, Ja ne bi bila toliko još optimistična, pričekajmo. Jesmo li imali ovu netipičnu situaciju sa izraelskim veleposlanikom versus nasuprot prozivanje iranske ambasade u Hrvatskoj? To isto bilo nešto što se inače ne događa, je li tako?
To ste uspjeli ono primjeriti, ali bilo je vrlo neobična situacija da imamo takvo prozivanje, uređivanje, ajmo reći, stranog veleposlanika unutar jedne suverene države. Ne? Obično se ne petljaju te odnose. Ne? Pa da, naravno, ne miješa se veleposlanik u zemlji primateljice jer je on je gost u toj zemlji, ali treba to sagledati u određenom kontekstu, vremenskom, situacijskom. Nismo mi to doživjeli kao nekakvo miješanje, tako da to je alat razumijevanja. Kad imate takvu situaciju ili potrebu veleposlanika da nešto kaže, tako da diplomacija ostaje i dalje, mislim, alat koji gradi mostove, koji je važan u komunikaciji. Vidite da bez obzira na rusku agresiju, dakle na razine Europske unije su ostali kanali komunikacije. Dakle, niti jedan veleposlanik, niti jedne zemlje ruski nije se vratio, nije protjeran ili nije proglašen personom non grata za razliku od vremena hladnog rata. Znači, mi smo navladali taj dio. Mislim, ne znači ako vi niste ili jeste protjerali veleposlanika da ste vi sada poslali nekakvu posebnu poruku. Dakle, ostajete tu jednu dimenziju komunikacije koja je bitna, ali ne pozivate veleposlanika na ključni događaj. Niti bilo koje druge događaje. Ali tu smo pričali koliko vam je izazov znači, koordinirati to i s uredom predsjednika se nešto dogodi i koliko vam je izazov što na brojnim mjestima danas nemamo imenovane veleposlanike. Znači, kako vi to osjećate kao ministar? Je vam teže raditi kad nemate to posloženo? Ajmo reći tako. Pa dobro, ja kao diplomat koji je zapravo odrastao ili krenuo iz Ministarstva vanjskih poslova u kasnim 91. ili ranim 92. godine, kada smo bili više entuzijasti, nismo imali iskustva. Ali sam prošao doista sve faze ovog službe vanjskih poslova, tako da imam to iskustvo i naravno da ja najviše doista osjećam i poznam službu, njene potrebe, poznam kako ona diše, način komunikacije i sigurno da služba vanjskih poslova ona je birokratsko-administrativni aparat koji je po Ustavu, koji je po Zakonu o vanjskim poslovima, služi znači institucijama, nositeljima institucionalne vlasti i predsjedniku države i predsjedniku Hrvatskog sabora i predsjedniku vlade, ali u tom operativnom djelovanju najviše ministar i njegovi suradnici najviše osjećaju tu dinamiku odnosa i sigurno da je meni najviše u interesu kada bih ja uspio, u vrijeme svog mandata, kad bih uspio riješiti ovu rotaciju s uredom predsjednika, odnosno s predsjednikom, mislim da tu, ako me pitate ima li nade, ima, jer ja sam optimist i vjerujem da će se dogoditi konačno ta rotacija. Kako god, mi imamo, diplomacija radi svoj posao, u gradovima imamo diplomatsku službu, bili veleposlanici ili su to otpravnici poslova, ali u svakom slučaju sve skupa, dakle, nismo načeti nekom negativnim odnosom prema zemljama u kojima jesmo, ali kažem, bilo bi jako dobro kad bismo imali nove veleposlanike. I neku predvidljivost, ili tako, Ivana, u diplomaciji je bitno znati, imaš 4 godine pa se vratiš, pa si 4 godine negdje drugdje, nekako vođenje karijere. Ali tako, pa i ja isto to najbolje znam, i kolegica Ivana je bila naravno diplomat. Nije. Nego ona pratila. Pratila je, bila je u Sarajevu, znam, da. Ja ne. Ne, onda je u Beogradu. Dopisnik, da. Dopisnik. To ne bila dopisnica. Ne bi nikad mogla tako. Druga vrsta dopisnika. Ali ja ih osjećam doista, jer sam imao malu djecu i znam što znači, recimo, ako se vratite nakon 2 godine, 3 godine ili 4 godine, ali ni to nije zapravo samo to, nego kada se vratite tijekom godine. Djeca idu u vrtić, idu u škole, dakle tu uvijek morate imati osjećaje i zato mi sada radimo i Zakon o vanjskim poslovima koji će se prilagoditi novim datostima, ali geopolitičkim datostima, ali koji će uvažiti ovu socijalnu dimenziju. Dakle, pitanje supruga koje sa djecom, pitanje plaćanja vrtića, školovanja.
Znači tu potaknuti naravno da se i jave diplomati na one destinacije za koje postoji manji interes. Znate, svi bi rado da su možda eventualno tu blizu, a čini mi se doista i znam iskustva da se pravi diplomatski zanat upravo ostvaruje na tim takozvanim teškim destinacijama. Ti si bila Pitanje dopisnica. rotacije je pitanje isto tako i nekakvog učenja, pitanje nekoruptivnosti. Ti ako si duže na jednom mjestu, ti uđeš i u lokalne, da tako kažem, šeme i Priče, okvire, a diplomatska služba jest također ta mogućnost da tebe šalju, ne znam, da skočiš iz jednog Berlina u Johannesburg ili ne znam, iz neke multilaterale u nekakvo ambasadorsko konkretno mjesto u nekoj državi, ali ja mislim da, vraćam se opet na nas kao na malu državu, na sad konkretan ovaj problem koji postoji već neko vrijeme i na vrijeme koje se promijenilo kao takvo. Dakle, pomlađivanje, definitivno. Hitno pomlađivanje službe. Ajmo je nazvati digitalizacija, ne mislim da je digitalizacija, razumijevanje okružja. Dakle, te geopolitike informacija gdje ja ne moram na TikToku slušati ministra, predsjednika i premijera da mi govori šta je radio taj dan, nego da ja vidim što je ta Hrvatska kroz predsjednika, premijera ili ministra na TikToku i što je njegova diferencija, specifika u odnosu na nekog drugog ministra vanjskih poslova. Meni je fantastičan koga ne prati na Instagramu, armenski premijer, to što taj čovjek radi svaki dan, ja mislim to je za udžbenike političke komunikacije. Ima jako puno dobrih primjera globalnih, međutim u kontekstu geopolitike današnjice, ja ponavljam, Hrvatska osim što nema na nekim ključnim mjestima gdje gori ambasadore, cijela Afrika, od sjevera, dakle imamo sjeverni dio pokriven, imamo Južnoafričku republiku, ako Bog da ste se dogovorili da će u sjedištu Afričke unije u Addis Abebi, Etiopije, napokon neko otići. Dakle, tu je naš prostor djelovanja. Mi, kao europska zemlja, isto tako narativno pristajemo na okcidentalni pristup vanjske i sigurnosne politike, a s ukrajinskom cijelom krizom i s ruskom agresijom se pokazalo koliko se malo slušao taj istok, ovaj cijeli dio Europske unije koji je bio pod ruskim šinjelom Varšavskog pakta. A mi i Slovenci, to nema veze sa aktualnim politikama koje vladaju u državama u Hrvatskoj i Sloveniji, ali imamo opet drukčiju povijest u odnosu prema tom svijetu pragmatično, nikako ideološki, koji mislim da dovoljno ne koristimo, opet kažem u svom nacionalnom interesu, to sad možda nije tema. I prepoznavanje nas kao europske zemlje koja ima drugačiju povijest od jedne Francuske, Nizozemske, Portugala, Velike Britanije, ok, nije EU članica, ali na čemu ova druga strana u geopolitičkoj informacijskoj borbi, nazovimo je Rusiji, gradi svoj prostor na cijelom afričkom kontinentu koje ne zaboravimo, do 2050 milijardu mlađih od 30 godina. Resursi, energetika, tisuću tema, naše prvo susjedstvo, dakle Južni Mediteran, iznimno, ja mislim, bitan narativni dio naše diplomacije. Bez obzira da kažem koja politička opcija je na vlasti, ali o tom se mora razmišljati kao naša karta. Išao je premijer na EU-a u samitu Angole isto tako. Iznimno bitna tema kako gledamo prema budućnosti, ako hoćeš i Bliskog istoka. Povjerenica, ok, ona je povjerenica Europske unije, ali ipak iz Hrvatske, Šuica koja je zadužena za Mediteran. Tematski, ako pročitamo naziv njenog portfelja, mi imamo tamo i tu rečenicu koja kaže poslijeratna obnova Gaze, recimo u opisu njenog radnog mjesta. Dakle, puno je tu momenata. Sjetimo se kao prvi povjerenik išao Mimica koji je bio za pitanje razvoja, opet u tom svijetu, isto tako od Irana do Afrike. Dakle, mi možemo sebe pozicionirati u ovoj geografskoj, ja je zovem geopolitici. U ovoj digitalnoj AI jako i dalje mislim da zaostajemo. Mi moramo uloviti cijelu tu priču. Mi smo vjerojatno jedina EU država članica koja nema još ovu AI tvornicu. Nadam se da to pospješuju ovi drugi ministri u vladi. Transformacija cijele države u odnosu na geopolitiku je nužnost jedna.
nužnost i to bi svako u političkom prostoru Hrvatske, kažem, bez obzira koja stranka treba o tome razmišljati, a to je sve doba krizne komunikacije. Jer komunikacija, ponavljam, dio geopolitike, mi o tome ne razgovaramo dovoljno. Ne razgovaramo dovoljno, ali koliko razgovarate u Europskoj uniji općenito? Vi ste sad ministre i najdulji službujući hrvatski ministar vanjskih poslova. I premijer je najdulji službujući premijer. I ispadate i ministar vanjskih poslova s najduljim stažom od kolega europskih. I kakva je ta promjena unutar tih od 19. do danas? Vidim da se Europa mijenja, ali što kaže Ivana, mijenjamo li se dovoljno brzo u toj koordinaciji, što moramo raditi, koji su nam prioriteti. Uspjeli smo dići konačno obavještajnu zajednicu da brifira vrh Evropske unije, to je počelo funkcionirati, ili tako? Znači, počeli smo ići pripremljeni na sastanke. Je li to dovoljno brzo? Dobro, naš bivši šef je Markić tamo, on kontrolira to. Na vrlo važnoj poziciji. Ja? I tu smo, ja mislim da smo, Ivana, tu smo uspjeli postaviti dosta ljudi okolo. Znači, tu radimo dosta. Treba još. U ovim vanjskim poslovima, EAS, koliko ja znam po svijetu, ima super ljudi, ali treba još i to se treba opustiti se. Dakle, ja zaista kažem, u diplomaciji je bitno da budu best and the brightest. Da ide tamo i to ti je taj, nije dres proud to be Croat, nego je taj diplomat koji tamo govori i koji je to lice te zemlje. Ponovno kažem, bez obzira ko je na vlasti, to bi trebao biti koncept diplomacije male države. Mi smo zadnja država članica koja je ušla u Europsku uniju, pitanje kad će ko ući, kako stvari idu i na koji način će ti procesi ići. I drugo, upravo sa tim svojim nekoliko tih povijesnih iskustava od Drugog svjetskog rata do danas nas pozicionira koliko god smo mali da ulažemo. Međutim, kako kaže onaj vic, ide Snjeguljica ulicom s 2 patuljka i sretne prijatelja. I kaže prijatelj, pa šta je Snjeguljice, šta nije 7 patuljaka, šta su ti 2? A Snjeguljica ga gleda i kaže, pa znaš kako je, nema ljudi. Dakle, to je naš problem. Demografija i privlačenje talenata. Mi imamo, što je rekla bivša predsjednica, da će napraviti sporazume s nekim državama, imamo privatni sektor super u ovom tehnološkom dijelu, ljude koji zaista su svoj prostor pod suncem našli sami iz ovog tržišnog, ajmo reći, potrebe globalne. Znači ne samo u sportu, nego i u tržištu. Kažem, mislim, dakle, ovaj dio tehnološki, hoćeš sad, ne znam, od Orke do naših domaćina, radi se, ali je u ovom, da tako kažem, inovacijskom, ljudskom smislu, mi previše se držimo u tim šancima i ne znam koji je model da se iz toga izađe i zato nisam taj optimist kod ti da se stvari mijenjaju, nego da mislim da ti šanci... Misliš, govoriš interno ili Evropsku uniju? Interno, ali vezano i za Evropsku uniju, jer jest taj trend jedan sekuritizacije, jednog zatvaranja. Ako govoriš o Europi kao Europi vrijednosti, sadržaj pojma Europe se isto tako mijenja. Dakle, mene isto zanima u tim valovima promjena koji će to biti sadržaj Europe i koje su to vrijednosti. Ponavljam, lipanj, na snagu stupa Pakt o migracijama i azilu, dakle to velika promijenjeno europsko zakonodavstvo. Pitam se kako će nam biti ljeto, pitam se kako će nam biti tema, pitam se hoće li Europa postati predizborno polje Donaldu Trumpu vezano za pitanje migracija i to da on ima svoje izbore u 11. mjesecu. Dakle, mi imamo jako puno ovih proklizavanja, moguće ne ko Hrvatska nego i ko Europa, ali ja sam optimist. Jer inače, kako bi rekla, ne bi sjedila tu, da nisam odustala bi ja bi otišla. Pa dobro, ja vjerujem da i vrh Evropske unije isto tako vidi da trebaju stvari mijenjati, ali da li uspijevate uhvatiti taj ritam, svi skupa zajedno? Pa čujte, sad ovih 7 godina koliko ste mi kazali da jesam ministar, naravno da je to jedno razdoblje koje ja, evo, svjedok zapravo tih velikih i promjena i 2019. kad sam preuzeo taj portfelj, onda me je dočekao COVID pandemija COVID-19. Usred predsjedanja. Usred predsjedanja, da. Tako da nismo uspjeli osigurati onaj željeni šušur dolaska tih svih ministara, ali bio je, kako god imali smo gimnih ovdje neformalni sastanak vijeća, 6. ožujka 20. kada smo imali cijeli koleđ Evropske unije,
Dakle, uspjeli smo neposredno prije zaključavanja lockdowna, I znači potresa i sve je došlo. da. Ali smo uspjeli osigurati zapravo njegovo, znači, presjedanje video konferencijama, iako je to zapravo po prvi put i naravno i procedure pisanim putem koje zapravo nisu bile ranije To vam je bilo predviđene. sve novo. To vam je bilo To je bilo sve novo. Svima sve novo. Ne? A čujte, puno se toga događalo te 2020. 2021. godine, pa proglašenje isključivog gospodarskog pojasa koje je jednostavno prošlo gotovo nevidljivo, a to je inače veliki bio naš uspjeh. Pa mi sada i ove godine, evo, spomenuli ste Mediteran, prije par dana sam ugostio ministre vanjskih poslova u Splitu na Med 9. To je jedna inicijativa gdje je Hrvatska isto tako, zahvaljujući našim naporima, bio je Med 7. Mi smo uspjeli se nametnuti i mi smo bili prihvaćeni. Ove godine nekoliko važnih ključnih događaja, znači summit u listopadu, Med 9, gdje će biti teme i migracije, energetika i poljoprivreda i sve druge teme koje nas zapravo spajaju, nas mediteranske zemlje. A evo, zahvaljujući jednom zajedničkom prijedlogu Hrvatske i Italije, uključit ćemo isto tako i u našoj komunikaciji južno susjedstvo, to su ove afričke zemlje. Ove godine ćemo također imati veliki summit inicijative Tri mora gdje ćemo ugostiti 15 državnika, šefove vlada, država, predsjednika država, gdje će biti, to je zapravo najveći gospodarski skup ikada u Hrvatskoj, gdje imate oko 1300 entiteta koji su se prijavili i imat ćemo nekoliko panela, dakle, Sjedinjene Američke Države 83 ili tako ne kompanije, Japan čak 63 i tako dalje. Iduće godine organiziramo neformalno ministarski sastanak zemalja članica NATO saveza. Dakle, Hrvatska je uvijek negdje u fokusu događanja, ali s obzirom na našu ovu geopolitičku poziciju, da smo postali vrata Mediterana i da smo postali u međuvremenu energetsko čvorište, infrastrukturno prometno čvorište, logističko čvorište, daje nam upravo na važnosti i na reputacijskoj vidljivosti. Tako da to je ono sve, to je izazov. A ovo što govorimo o Europskoj uniji, mislim, kakva god Europska unija bila, ali nemamo alternativu za Europsku uniju. Pa, gospodo draga, pa mi smo ušli u Europsku uniju. Zašto? Zato što je to organizacija vrijednosti, vladavine prava, ljudskih prava, sloboda, temeljnih sloboda, bez obzira na politički voluntarizam kojeg smo mi svjedoci sada na Bliskom istoku i drugdje i tako dalje, mora prevladati ipak jer, mislim, svijet se mora održati na miru, stabilnosti, dogovoru i dijalogu. Zato kako god unutar Europske unije možemo mi nju ocjenjivati i slabijom i boljom, ali mislim, mi radimo sada na jačanju našeg strateške autonomije. Dakle, želimo, kada govorimo o jačanju obrambenih snaga, znači ne da bismo mi napadali, nego da bismo odvraćali. Tako i isto pitanje kad netko govori sporazum, odnosno deklaracija Hrvatske, Albanije i Kosova, to je unutar Albanija i Hrvatska su članice NATO-a. Dakle, to je jedna deklaracija o suradnji gdje želimo pomoći i Kosovu. Mi sa Srbijom imamo sadržajniji i puniji i veći sporazumi 2009. godine o vojnoj suradnji nego što uopće imamo sa ovim drugim zemljama. Znači, mi smo sada u jednoj situaciji velikih geopolitičkih izazova, ali i ovdje. Nemojmo zaboraviti i virulentni Zapadni Balkan, koji je isto tako podložan geostrateškom, ja bih rekao, nadmetanju onih koji žele isto tako vidjeti neki svoj utjecaj, a svjedoci smo malignog utjecaja i političkog i ovog ekonomskog. I dezinformacijskog. Ovo izuzetno je važno, dezinformacije, to je nevjerojatno koliko tu, dakle moramo jačati alat transparentnosti, jačati alat prepoznavanja tih dezinformacija, jer kažem vam, informacija je toliko važna u ovom trenutku da mi ne možemo sagledati te mogućnosti i vrijednosti te informacije. A u javnom prostoru se pojavi svašta. Nećete vjerovati, mi smo ispunili onih prvih 45 minuta s kojima idemo na lokalne televizije. Imam jedan poklon, onda još dok smo na lokalne. Ajde, onda u eteru. Dakle, rasprodana mi je druga knjiga, ali dakle, s obzirom da se stalno govori o vrijednostima, ja sam prije 8 godina napisala knjigu
u kojoj govori upravo o tome čemu vodi. I ova naslovnica je pokazatelj toga. Ako ministar nije čitao moju prvu, drugu ćete dobiti poštom. Hvala lijepa. Dakle, trebamo se čuvat da se ne vratimo u ovo doba gdje god da živjeli i da znamo šta je ovaj simbol reinterpretiran sa znakom nejednakosti kroz povijest donosio. I mislim da je važno da se to uvijek ima. Evo, tu ćemo zaustaviti ovaj dio koji ide na televizije. Ostatak se gleda na YouTube kanalu Špice s Macanom. Mi se vidimo za 7 dana i hvala vam na pažnji i slušanju. Dobrodošli u ovaj drugi dio Špice s Macanom na YouTube-u, za to se trebate pretplatiti, to ne ide na televizije. Običaj mi je da, kako u onom početnom dijelu nikad ne predstavimo goste detaljno, pa Ivana malo nešto o sebi nam kaži, što ne znam. Volim sve što vole mladi i jako volim raditi s mladima, jer ponovno kažem da u zemlji ovakve demografije je ulaganje u mladost, u naš ključni resurs, iznimno bitno. Pa jesmo li sad tu komentirali da ta akademija... To mi je najbitnija. Ali baš konkretno si i ti bila akademija, ja sam predavao na akademiji, evo Ivan, tu ima ljudi koji su oslušali tu akademiju gdje je bilo iz svih stranaka i svih profila, gdje se pokazuje da su ljudi ulagani u to ljude se isplatili, kroz godine su svi došli na nekakve pozicije. Gledaj, nama fali, meni je jasno zbog čega je javni prostor zatrovan i zbog čega je samo taj fajt i objede i uvrede rade danas, jel? Mi smo se isto mogli svi tu 3 dana svađati, ali mislim da je to nepotrebno, mislim da je iznimno bitno kontekstualizirati situaciju u kojoj jesam. Neka institucije rade svoj posao od ministarstva do pravosuđa, do svega u svakoj državi, jer to je nešto što stvara povjerenje građana u svaki sustav, hoćeš medijski, hoćeš politički, kakav drugi. I kažeš, ako me pitaš ko sam ja cijeli život sam novinarka. To dok sam dijete bila u 5. osnovne sam pisala zadačnicu, moje buduće zanimanje novinar i dobila sam tada nagradu Grada Zagreba, neke knjige, sad nisu knjige u modi pa ih ja pišem. I od onda do danas sam, kažem, ostala u tome zaista vjerujući da je bitno. Prvo 15 godina na javnom servisu, pokretali smo tad puno ovih novih formata, digitalnih formata, opirali su se ljudi i zadnja velika stvar koju sam radila s kolegom Nikolićem je bio ulazak Hrvatske u Europsku uniju. To je i dan danas ostao najkompleksniji TV prijenos sa najvećom režijom, 3 velike podrežije, studijom, mislim da je bilo preko 80 gosti u programu. Naravno, kolegica redateljica Dora Ružjak i Miladinov su radili ceremoniju na trgu i ovaj prijenos samog događaja, ali mislim da je taj dan bio jedan veliki, iznimno veliki dan. Nakon toga sam bila pozvana da budem ovaj prvi dio osnivačke ekipe N1 televizije gdje sam provela svojih 12 godina. Slavno dala otkaz, pozdravila sam, digla 2 prsta i otišla u pola stoljeća svojih u privatno poduzetništvo, što bi rekla. Jako hrabro, ali prava odluka. Ako nisi se već etablirao, A ova epizoda gdje si bila blizu diplomaciji kad si bila dopisnik, znači novinar u Beogradu? To nije ništa blizu diplomacije. Dakle, ja sam bila u stvari prvi dopisnik javnog servisa koji se slikao pred kamerom, jer bila je ova kasnije diplomatkinja i ona su šperiš telefonom, koja se slikala facom, da tako lijepo kolokvijalno kažem, na beogradskim ulicama i to uopće nije bilo lagano. Ja sam tamo došla sa atentatom na Đinđića i otišla sam, zadnja stvar, dakle, sahranili smo Miloševića i referendum, državna zajednica razdruživanje Srbije i Crne Gore, onda sam se vratila kući. Ali zanimljivo kako naša javnost mene kaže, vi ste još tamo lijepo, otišla sam prije 20 godina, sam se vratila, dakle to je znači da sam ipak bila dobra, ja se iskreno nadam da me zato pamte. I u vrijeme kad bila si sigurno dobra i u vrijeme kad se to jako pratilo kroz tu vrstu medija. Jer su tad tek krenule privatne televizije, dakle HTV je bio dominantan. Dominion, tako. Goran Grlić Radman ima jedna stvar koju... Gordon, stalno moram, jer ja imam... Ne, to je s Dubrovnikom, pa jedeš. Ne, imao sam Gordana u firmi 8 godina, tako da onda uvijek pazim na tu razliku. A i moj me zovu Goran. Da. Ja ga još uvijek imam.
Ti ga imaš, ti si ga uzeo, da, tako da, to je naučio sam tu razliku. Jedna stvar koju isto tako ljudi možda kod vas ne percipiraju, da je, ovo što ste rekli, 91. odnosno početkom 92. ste ušli već u diplomaciju. Dakle, vi ste tu skoro 35 godina u diplomaciji. I to nije nekako mi se čini nekako javno poznata toliko informacija da onako zazvoni da će netko reći, evo čovjek od prvog dana skoro u hrvatskoj diplomaciji. Ne? Jer ste prošli sve nekako skaline kroz ministarstvo. Pa to je zapravo zanimljivo, taj moj put. Supruga i ja smo se vratili iz Švicarske na poziv prvog hrvatskog predsjednika koji je bio tada u Švicarskoj, a 21. travnja 89. i ja sam bio predsjednik Hrvatske kulturne zajednice, onda sam organizirao njegovo gostovanje 21. travnja 89. u Sprajtebachu, to je kod Züricha. Onda on rekao da ima viziju, mi smo mladi ljudi, evo, ulaganje u mladost, što kaže Ivana, dapače, i ja isto sam pobornik toga, jer želim isto vidjeti u ministarstvu mlade ljude koji će biti nositelji i društveno-političkog razvoja Hrvatske. I mi smo se vratili, što nije bila laka odluka, jer mi smo imali jako dobar uređen život u Švicarskoj. Evo, kad govorimo o našim nekim pasijama, aktivnostima, ja sam 6 godina pjevao u jednom menerhoru u Švicarskom, koji je imao tradiciju 168 godina Da prevedemo postojanja. muški zbor. Muški zbor. 1986. godine smo mi obilježavali 168 godina postojanja tog zbora. Ja sam bio prvi stranac u tom zboru i čak sam ušao u odbor Vorstand i bio sam zadužen za notni materijal i tako dalje. I ja sam ušao zapravo u ministarstvo vanjskih, ono je u to vrijeme bio još Republički komitet, onda je on 15. siječnja nakon priznanja Republike Hrvatske poslao ministarstvom inozemnih poslova. Krajem, znači 1991. godine sam se javio bio na natječaj koji je bio Urbi et Orbi za sve, svatko se mogao javiti, ali sam formalno ušao početkom 1992. jer mi je povratak iz Švicarske kad sam se vratio, onda sam dobio mjesto poslovnog tajnika na Medicinskom fakultetu u Zagrebu. Tada je bio dekan dr. Mate Granić, kasnije isto najdugovječniji ministar vanjskih poslova. Kako ste rekli, njegov se staž računa sa beneficiran, ili tako? Bio je ratni ministar. Pa ja uvijek kažem Mati Graniću da će on ostati upamćen kao najdugovječniji jer je ratni ministar, a onda se to računa duplo. Dobro. Kao beneficirani radni staž. On je bio ratni ministar, doista i u to vrijeme odigrao važnu ulogu, prije svega kad govorimo o Dejtonskom sporazumu. Tako da sam na samom početku formalno 1992. vratio se u Švicarsku i otišao sam tamo u firmu gdje sam radio, a sasvim u jednoj novoj funkciji, što je bilo njima vrlo zanimljivo, predstavnik države. I bio sam prvi hrvatski diplomat u povijesti, otvarao sam veleposlanstvo u Bernu, stalnu misiju u Ženevi i generalni konzulat u Zürichu. To su te moji bili prvi koraci. Tako da, kažem, entuzijazam u početku, a sve onda dolazilo kasnije ako imate savjest, ako imate odgovornost. A odgovornost mogu vam reći da sam u Švicarskoj stekao tu odgovornost i tu disciplinu. Znate, uvijek govorimo o Švicarskoj kao zemlji reda, gdje Švicarci poznaju samo 2 odijela, pidžamu i radno odijelo. Jer oni rade od jutra do mraka i onda oni zgodno recimo naprave nekakvu stanku, prekid za vrijeme ručka tako da vam razbiju to prije podne i poslije podne i vi ste doma kad dođete u 6 sati onda ste doma, jel? Nema nekakvih drugih aktivnosti. Tako da to mi je jako pomoglo puno to iskustvo i Švicarske koje sam na neki način prenio i u svoj rad ovdje. Ostalo je njihovo, znate kao oni kažu 10 Minuten vor der Zeit, das ist deutsche Pünktlichkeit. Dakle, 10 minuta doći prije vremena, to je njemačka točnost. Preciznost. Preciznost i tako dalje. Tako da iznimno cijenim, poštujem preciznost, a ne volim kad se kasni. Mislim da je to u poslu jako štetno i nije dobro. Nastojim ja svaki dan, evo 7 godina dolazim na posao, osim kad nisam u Hrvatskoj, znači 15 do 8 sam ja na svom radnom mjestu. I služba vanjskih poslova je doista jedna krasna služba. Diplomacija općenito je plemenita disciplina i mi smo uložili jako puno i potencijala,
i vidjeli ste kad pogledate i političare danas da je to bio rasadnik doista jednih kvalitetnih ljudi koji su danas i političari i veleposlanici diljem svijeta. Sva tri čelna čovjeka su iz Ministarstva vanjskih poslova, zar ne? U ovom trenutku. Znači sve tri funkcije su ljudi koji su imali dobru karijeru u Ministarstvu vanjskih poslova. Imali su i bivša predsjednica je 4. Onda je ali sada kažem aktualna, sada da, je aktualna i predsjednik države, predsjednik Hrvatskog sabora i premijer. Da, da. A vi ste jedno vrijeme bili svima njima šef kadrovske. Bio sam šef kadrovske. I ministar unutarnjih poslova Božinović također da je... I bio diplomatski. I bili ste jedan cijeli mandat, znači veleposlanik u Mađarskoj, i onda je ovaj drugi mandat u Berlinu prekinut pozivom. U Mađarskom sam bio 5 godina i onda sam išao u Berlin. Tamo nisam bio ni 2 godine i onda sam dobio poziv. Tako da... Imali smo ono dobar komentar prije dok smo se tu spremali. Je li to onaj poziv u kojem uopće postoji opcija ne? Nema tako. Predsjednik vlade Andrej Plenković je u tom trenutku nazvao i... A ste ženu stigli pitati šta? A ne, to se... Žena mene uvijek prati, to je lijepo. Koliko ja poštujem moju suprugu, toliko supruga isto poštuje i mene. I uvijek vam je doista obitelj, vam je zapravo najveći oslonac. Oslonac u svemu što radite. Tako da su svi moji 3 djece, oni su već odrasli ljudi, tako imaju svoje živote. Ali to mi je bio doista supruga i veliki oslonac. Je li vas pratilo malo i ovo nasljeđe u sad karijeri? Jeste li to se očistili sa imovinskom karticom? Vi ste, ne samo da ste najdugovječniji ministar vanjskih poslova, nego i kažu i najbogatiji ministar. Pa čujte, ja nikad nisam bio čovjek koji bi gledao, ponašao se drugačije nego što se svi ponašamo. Tu sam ja apsolutno vrlo jednostavan i ja sam naslijedio očeve dionice, kao što je kao brat, i braća druga. Kao brat, sestra, tako da to je... Ali se nikad tim poslom niste bavili? Pa nisam se nikad bavio doista. Jako je otac htio da se ja bavim tim poslom. Ali ja sam nekako... Vi ste pobjegli u Švicarsku od prvog dana. Inklinirao prema diplomaciji, naginjao sam više tom tipu poziva, zanimanja i tako. I ja kad sam još kao dječak, to sam opisao u jednome članku, ali darovat ću vam knjigu o neutralnosti gdje sam ja predvidio, znači neutralno, doktorirao sam 7. knjiga 2009. da će Švedska i Finska jednog dana izići i što se dogodilo. Tako da je s te strane sam predvidio, znači bio sam predvidljiv, s druge strane je knjiga postala apsoletna, jer više ne može, ona mora imati dodatak. I u jednom članku sam opisao kako su mi predvidjeli kao diplomatsku moju budućnost. Znači, negdje sam dolje u Hercegovini 6-7 godina i sada je otac slavio moj rođendan. I uglavnom uvijek se tu pozivaju drugi slave, jer oni papaju i tako dalje, ali i tada je bila neka žučna rasprava, negdje 63. 4. godine, za tko je najbolji klub hrvatski, kao ili Dinamo, iako je to u bivšoj državi, Dinamo ili je to Hajduk. To je vječita rasprava. Da, a moj otac je bio vatreni Dinamovac, jer ja sam dobio ime po Gordanu Iroviću, koji je 58. godine kad sam se ja rodio, Dinamo osvojilo prvenstvo države, a Gordan Irović proglašen najboljim nogometašom, odnosno zapravo bio je golman. Jer Gordan nije tako često ime, znači očito je to bilo. Je. I onda je bila ta rasprava i sad pitaju mene, dobro, idemo mi pitati šta će nama tvoj sin reći. I ja, kako sam slušao, dakle, oni su tu negdje i pitaju na mene tko je bolji. Ja kažem, pa dobar je i Hajduk i dobar je i Dinamo. A otac se naljutio na mene. Pa kako? Jer ja sam njegov sin, on je Dinamovac i on je tu žustar bio, a ovaj je rekao znaš pusti, kaže njega, on će ti biti diplomat. I tako je bilo dobro. Evo, tako su predvidjeli. I to sam jedanput razgovarao o tome sa Ferrero Waldner, to je Benita Ferrero Waldner, koja je ministra vanjskih poslova Austrije bila, koja je na isti način kako je otac je odredio što će studirati, a zapravo ona je kasnije izabrala ono što je ona htjela. Tako sam i ja izabrao zanimanje koje sam htio. I ona je napisala jednu knjigu Wo ein Wille, da ein Weg, gdje je volja, tu je i put. Tako da, i onda sam joj govorio o tome kako sam ja izabrao diplomaciju. I
kaže, vidiš, kaže, na istom smo, znači... Na istoj priči. Da. Evo, nemamo tako puno vremena, imamo puno tema, mogli pričati dugo sa iskustvom i znanjima koje imate, ali dobro pitanje je možda za Ivanu, kao postoji li taj jaz između, pa da čujemo da ministar poslije, između međunarodne reputacije Hrvatske, kakva nam je pozicija, koliko mi utječemo što pričamo, ili bar kako nam se predstavlja, i one domaće interne percepcije, kao jer nekako imamo i stvari koje uspijevamo, evo taj isključivi gospodarski pojas bi, ne znam, prije 15 godina bilo ne znam što, a mi smo ga na kraju realizirali, nikoga ni spomenuo. Ne? Ali to je pitanje o čemu pričaš. Sad ja slušam ministra kako govori, razmišljam zašto sam ja nakon 30 godina televizijskog novinarstva izašla iz tog posla, upravo zato što mi se više nije dalo govoriti, pogotovo pred kamerom, tako da sam ti možda i loša gošća danas, nego više volim u ovako nekim zatvorenim kružocima. Dakle, stvari koga pitaš. A ako pitaš neke fanove nogometne diljem svijeta, oni ne znam, i dalje prepoznaju Hrvatsku po nogometu, dakle ima neku dobru reputaciju po sportu. Ako pitaš ljude neke iz biznisa, i dalje mi imamo problem s investitorima, dozvole, kako dođu, kako dalje. Dakle, diplomatski, mi s našim, koliko ja se sjećam našeg ugovora o pristupanju, mi smo tamo se obvezali da ćemo ući u Euro, Schengen, to su neke stvari koje se odrađuju politički, ali je pitanje, kažem, premijer zna reći sve stvar percepcije, naravno da je sve stvar percepcije, ali pitanje, kažem, ko gleda i ko govori, to je uvijek tako. Ja kažem, ne znam šta bi ti odgovorila na to. Dobro, ali imamo li taj hrvatski glas? Ili taj hrvatski glas ima utjecaj? Jer ga premijer voli reći da ima utjecaj, a vi najbolje osjećate to na terenu. Oprosti, samo da te pijem. Ti kad kažeš hrvatski glas, je to glas premijera u vijeću ili je to neki širi utjecaj kao širi kontekst, kao na države, nešto drugo osim na naš benefit? Dakle, što bi to bilo? Ma to neki širi utjecaj. Dakle, kad se priča o Ukrajini, uvijek smo tamo prisutni, uvijek dolazimo. Jesmo li tu onda pratnja ili smo dio te ekipa koja odlučuje, koja priča o tim bitnim rješenjima? Jer imali smo taj nesporazum, znači hoćemo li stati na vojnike, nećemo sad, ćemo sad pomoć i onu NATO misiju, pa smo stali. Znači, da li tu gubimo kad se takve stvari dogode ili uspijevamo i da li zadržati tu aktivnu poziciju neku? Pa evo, baš kad ste spomenuli Ukrajina, ona je baš dobar medij ili recimo dobra priča gdje možemo se referirati na neke naše brendove, a to je prije svega razminiranje, jer upravo zahvaljujući hrvatskom iskustvu, gore i Doking otvorio isto tako svoj ured i mi smo postali poznati diljem svijeta. A s druge strane, sada kad sam bio u Kijevu 31. ožujka na godišnjicu stradanja Buče, to je dakle jedno mjesto pored Kijeva, gdje su ruske snage masakrirale, zakopale u masovnu grobnicu na 450 Ukrajinaca, civila, žena, djece, to je strašno. Mi smo održali jedan sastanak ministara vanjskih poslova na inicijativu Hrvatske i Švedske, kolegica moja švedska ministrica, o veteranima, o braniteljima, s porukom Europi, to je hvala tada i Kaji Kalas koja je moderirala cijeli taj skup, gdje smo mi predložili znači strukturni angažman Europskoj uniji o skrbi za branitelje i njihovoj reintegraciji, ali koja bi rezultirala institucionalnim rješenjem, što znači da bi se ta braniteljska populacija neki način emancipirala i u europskom prostoru. Jer ovako ostaje zatvorena recimo tamo gdje su se događali ratni sukobi. Tako da recimo, evo tu je, a opet na tragu ovog konferencije koju smo imali u listopadu mjesecu u Splitu, gdje smo mi bili domaćini. Dakle, percepcija je, možemo reći, kad govorimo o percepciji, ona je subjektivna. Subjektivni odraz objektivne realnosti. Dakle, kad kažete je li ste vi, dakle, ne možemo mi izravno reći da ili ne, ali idemo objektivizirati znači, naš rad, naše djelo. Ja kad recimo sam u Hrvatskoj ovdje, onda su svi građani jako, uvijek je kritika nešto na ovo, na ono, a kada želim čuti lijepo o našoj zemlji, onda odem vani. Jer Hrvatska je nevjerojatno vani, toliko imamo reputaciju dobru, toliko smo cijenjeni, toliko smo vrijednosno zapravo tretirani kao zemlja sigurna, koja ima stabilnu socijalnu koheziju,
koja je i prema van ima globalnu vidljivost. Evo recimo ja kad sam bio na Raisina forumu prije par godina u Indiji i ministar Jai Shankar, koji je ministar vanjskih poslova, i sad ja njemu odnesem dres, broj 10, Modrić. I ja pokažem dres, Modrić, on kaže Luka. I mi sad razvijemo priču o športu, općenito o nogometu, ali nije samo šport, nego su neke druge situacije. I kad sam bio, na primjer, u Alžiru, dakle, sad ja govorim o nekim zemljama ovako. Ja sam obišao gotovo cijeli svijet i gdje god sam došao, uvijek su to bili dobri dočeci i dobri razgovori. Uvijek me je pratilo neko gospodarsko izaslanstvo koje je napravilo i nekakav na biznis nekom poslovnom sastanku, forumu. Napravili su nekakve za sebe isto tako određene aranžmane, tako da smo pridjenuli hrvatskom gospodarstvu. Alžir, na primjer, gdje smo održali jedan biznis forum gdje je bilo njihovih 109 poslovnih entiteta zainteresiranih za zemlja koja isto tako ima energiju, plin, ima brodogradnju, ali želi isto tako cijeni i hrvatska brodogradilišta. Tako da, ili Južna Amerika, gdje sad govorimo o popularnosti same zemlje, nakon što smo mi ušli u Europsku uniju, a pogotovo nakon što smo postali dio šengenskog prostora i uveli euro, pa Južna Amerika, gdje imate jako puno Hrvata, svi žele hrvatsko državljanstvo. Imate i stranačko. Žele i Srbije i Bošnjaci. A ko ne želi evropsku putovnicu? Pa svi oni koji mogu dokazati pripadnost hrvatskom narodu. Imaju pravo, znam. Imaju pravo, pa i u bivšoj državi znate da su i Bošnjaci mogli da su drugačije deklarirali do 1974. godine. Svatko tko je mogao izvući ispravu i dokazati pripadnost hrvatskom narodu je apsolutno imao pravo na... De facto smo 5. najtraženija putovnica, što kažu 5. 6. Pa to vam govori znači o sigurnosti, znači to vam isto međunarodno priznanje. Ako je Hrvatska ostvarila je sve svoje vanjsko-političke ciljeve. Što je još treba ostvariti, to je OECD. I tu smo sad na pragu tog ostvarenja. Prema tome to se prati. I ako se vidi da je Hrvatska u Schengenu, da vi nesmetano putujete, to je jedna temeljna sloboda, jedna temeljna sloboda je slobodno kretanje, jer mi više u Njemačkoj nismo stranci. I ovo je sad relativno, recimo, ta demografija, dakle, sad više nemate. Bio je veliki izazov, naravno, iskoristiti to pravo i sigurno gdje su lošije plaće ili možda popraviti standard, ali ljudi se vraćaju. Samo što su odlasci bili s fanfarama, ali povraci su jako tihi. Tako da mi bilježimo veliki povratak naših ljudi, ali i useljenje, znači druge, treće, četvrte generacije. Samo kažem da je, recimo, mi imamo danas taj, ako hoćete, brand strategiju vlade da govori o ovim makroekonomskim uspjesima i konkretnim podacima. Dakle, nas čeka uvijek, ja kažem, dan poslije. Dakle, pitanje konkurentnosti, ulaganja u istraživanje razvoja, dakle, podaci, ako čitate europski semestar, dakle, to se jasno se piše, dakle, pitanje tržišta rada, ovih svi ostali uvjeti što su za OECD, uprava javnih poduzeća. Mi imamo perceptivno, ako hoćete, može se ocjenjivati na ovaj ili onaj način međunarodna izvješća, ali mi imamo strukturalno taj problem i dalje korupcije koji nas tišti. Drago mi je da ste govorili o bazi vladavine prava. Imamo to pitanje koje uvijek dođe na dnevni red. Dakle, imamo još posla i kažem, to je bez obzira tko je na vlasti. Ako su na vlasti centrističke, bilo desne ili lijeve stranke, pitanje tog nekakvog osnovnog kohezivnog faktora koji je, sami ste rekli, vladavina prava, kako u Hrvatskoj kao članici Europske unije i NATO-a, tako i na razini cijele Europske unije, je nešto o čemu mi moramo stalno govoriti. Moramo govoriti što je sadržaj te vladavine prava. To nije apstrakcija, to je ono koliko ljudi čekaju na sudski proces. Dakle, da li njega neko, bit ću vrlo kolokvijalno, zavaljao za neke novce pa nije dobio. Dakle, to su ministri koje EPO proganja. Dakle, to su sve vrlo važne i velike stvari koje su isto pitanje međunarodnog ugleda, kao i ovi uspjesi. Dakle, rekli bi djeca 6-7, dakle, može i ovo, može i ono.
Ali je u analitici to, kažem, bitno objektivno prihvatiti. Ok, vi imate vaše političke bitke koje vodite svaki dan u tom komunikacijskom prostoru koje su ovakve ili onakve, ali to jesu neke činjenice koje ne možemo sad zanemariti u analizi. Evo, pa mislim nismo došli tu kraju, pa bi ja samo završio s jednom slikom. Ne znam hoćete se složiti ili ne, ali meni je bilo, kad smo gledali ovu izbornu noć u Mađarskoj, kad imamo izborno povjerenstvo njihovo koje je bilo na mađarskom i engleskom, i kad sam vidio da broje kao mi, i onda shvatiš da je to taj vladavina prava, Evropska unija, da su se postavili nekakva pravila. Jer ja sam gledao i brojanje izbora i u Srbiji i drugdje u regiji, negdje čekaš dan, 24 sata i bila si tamo, ili predsjednik ti država objavi rezultate, a tamo je bilo ovakva velika promjena, oni su radili svoj posao, cijeli svijet je gledao i rezultat niko nije osporio. I mislim da je to jedna ta velika baza u koju smo pristupili, u kojoj živimo, a sad stalno sve ostalo je nadograđivanje dnevno. I za koje su, ja uvijek kažem, dakle, neki ljudi su kod nas ginuli, život su izgubili. Izgubili su život za bolje društvo i za tu, ja se iskreno nadam, vladavinu prava, da se borili da ne bude jednoumlje, jednostranačje, nego da bude demokracija, da svi imaju jednake šanse, prilike i da žive u takvoj vrsti države u Europskoj uniji. Ja? I dalje, bez obzira na sve ove velike izazove, jer ja sam velika europejka, ja zaista mislim da mi smo svi tu. Nemamo bolju... Nas troje sigurno, jesmo, a sad ne vjerujem i za drugi. Neću opet ulaziti jer nije tema, kako bi rekla, političko okružje unutar Hrvatske, ali mi moramo jasno reći da postoje zaista i opcije političke i trendovi i pojave, jel, koji i Trump, aktivno... koji želi nešto drugo, je? Dobro, Trump još nam nije toliko tu prisutan, zanima me ko će nam doći u Dubrovnik od američke administracije, obzirom da sam bila s bivšom predsjednicom u Varšavi i upala sam s fotografima na bilateralu sa Trumpom tamo u dvorcu u Varšavi, malo da vidim kako to izgleda. Ima jedna snimka Reutersa, tako da me zaista zanima ko će od Amerikanaca doći u Dubrovnik na 3 mora. Ministre, evo, zadnjih par poruka vaših, nakon Ivana. Da, Amerikanci su prije svega tu poslovno fokusirani, tu stvarno smo jako zadovoljni sa brojem prijavljenih i njihovim dolascima. Prijave još je 14 dana je do Dubrovnik foruma. Pa ja mogu reći da se slažem apsolutno, jer smo mi europejci, ono što je bitno da smo kao ljudi, da poštujemo druge i drugačije, da poštujemo vrijednosti, pozitivne vrijednosti, jer tu su ispred nas i mladi ljudi koji trebaju dobiti poruku budućnosti, a to je da treba učiti, treba širiti upravo te vrijednosti, jer ja uvijek se sjetim, naravno svatko od nas ima svoj identitet i nešto i pripadništvo, ili stranačkom ili vjerskom i kako god, ali uvijek mi je ostalo u sjećanju negdje kako je bio neki okrugli stol i onda je rekao jedan kako su svi ljudi ovoga svijeta iste vjere. Onda je netko iz publike pitao, prosite, a koje to vjere? Onda je rekao, pa razumni ljudi o tome ne razgovaraju. Hoću reći, mislim da ono u konačnici ostaje zapravo poštovanje drugog i drugačije. Mi se moramo uvažavati, jer svatko od nas traži poštovanje. Svatko traži i slobodu svoga djelovanja, ali svatko isto tako uvažava i pravo drugog djelovanja. Tako da je bitno da se nađemo u povezivanju ovdje oko tih vrijednosti. A Europa doista je, Evropska unija, ako je to vladavina prava, ako su to ljudska prava, ako su to temelje slobode, onda smo mi zapravo tu gdje pripadamo. I to smo pripadali od početka, mi samo našim radom, doprinosom, našom solidarnošću i ovdje kad govorimo o odlukama. I uvijek naravno da naše odluke nisu brze, da nisu onako nedefinirane ili su bez neke konzultacije, ali moram uvijek gledati što naši saveznici rade. Jer na taj način pokazujete poštovanje prema organizaciji kojoj pripadate i sa saveznicima. I naravno uvijek imate i odluke, je li to na mikrorazini, to je pitanje kako vlada vodi u državu u interesu sigurnosti naših građana. Gdje je ključ uspjeha i rješenja? To je sigurnost naših građana. Tu je apsolutno i gospodarska stabilnost. To je odgovornost svake vlade koja je regulator svih sveukupnih odnosa unutar jedne države.
Dobro, ali ja mislim da se moramo svi skupa zajedno boriti i braniti te vrijednosti ako dođe slučajno do njihove ugroze. Hvala vam, slušali ste još jednu špicu s Macanom, slušamo se i gledamo za 7 dana.